Što je neoperabilni rak mozga? Rak mozga koji se ne može operirati javlja se kada se u mozgu formira maligni rast tako da se ne može sigurno ukloniti operacijom. U nekim slučajevima to je posljedica određenog mjesta gdje se rak pojavljuje. Stupanj do kojeg se rak mozga proširio u vrijeme otkrivanja također je ključni faktor u određivanju ili kirurško liječenje održiva medicinska opcija. Osim toga Cijelokupno zdravlje pacijenta s rakom može odrediti je li operacija praktična. Kirurgija je jedan od preferiranih tretmana za rješavanje mnogih vrsta raka. Posebno kada se koristi u kombinaciji s terapijom lijekovima ili zračenjem, kirurgija često može značajno poboljšati prognozu pacijenta. Tumori koji se javljaju u mozgu često su teže liječiti operacijom, jednostavno zato što su funkcije mozga osjetljive i kritične. Maligni tumori mogu nastati u različitim područjima mozga i njegovim potpornim strukturama. Tumori koji se formiraju u perifernim dijelovima mozga, kao što su blizu živaca koji lijevaju senzorni ulaz u mozak, više su sposobni biti dobri kandidati za kirurško liječenje. Tumori koji rastu u područjima mozga odgovorni za osnovne motoričke funkcije ili koji se nalaze duboko unutar strukture mozga su manje održivi kandidati za operaciju. U nekim slučajevima, čak i tumor koji se vrlo sporo širi može se klasificirati kao maligni ako se formira u dijelu mozga koji je posebno osjetljiv ili kritičan. Bilo koja vrsta tumora koja se nalazi u takvom dijelu mozga vjerojatno će biti oblik neoperabilnog raka mozga. Međutim, svi ovi oblici raka nisu odmah opasni po život, unatoč tome što se ne mogu liječiti operacijom. Druga instanca u kojoj se tumor može smatrati neoperabilnim rakom mozga ovisi o stupnju širenja tumora u mozgu tumor s jasnim rubom je općenito mnogo bolji kandidat za operaciju od tumora koji je prošrio tkivo tkiva širo mozga. Takav tumor je slab kandidat za kirurško uklanjanje, jer operacija vjerojatno neće ukloniti sve maligno tkivo i zato što će djelovanje na takvoj difuznoj masi stanica zahtijevati izrezivanje velikog broja moždanog tkiva, uz opasne rezultate. Neispravljiv rak mozga također može biti posljedica lošeg zdravlja pacijenta. Pacijent koji je slab, ima kompromitirani imunološki sustav, ili pati od drugih oboljenja, manje je vjerojatno da će preživjeti stres koji je postavljena na tijelo operacijom. U takvom slučaju, tumor se može smatrati oblikom neoperabilnog raka mozga čak i ako se može kirurški liječiti u zdravijeg pacijenta.